U kristalnoj dvorani hotela Kvarner, za koji trenutak pojavit će se Maja Blagdan, Neno Belan i E.T. Nominaciju i dodjelu nagrade Porin 94. za najbolju vokalnu izvedbu, za duet ili za grupu predstavit će dva mladića, možemo reći, jedan sasvim mladi momak, miljenik mladih slušatelja, nova zvijezda naše zabavne glazbe i jedan umjetnik koji je također bio rocker i to u teškoj industriji, a koji je i dizajnirao ovog krasnog kristalnog Porina. Dakle, Sandi i Ivica Propadalo. Dobar večer svima. Evo, meni je jako drago da sam tu jer sam još do nedavno sve ovo skupa gledao doma iz sobe iz dnevnog boravka preko ekrana i sad sam tu i drago mi je da tu, doduše Porina nisam nominiran, ali kad sam vidio ovako da je lijep kao što ga je napravio gospodin Propadalo, nadam se da ću ga dobiti druge godine, potrudit ću se. Sandi, hvala ti na komplimentu. Autor Porina. Kad si tako dobar, znaš, ja kad sam ga radio sam nekoliko komada u rinfuzi ostavio u ateljeju, tako da imam jedan primjerak za tebe, a i za kuma Tutića imam jedan, ne brini. Dakle, Tutić ja dobijamo preko veze. Hvala. Molim lijepo. Evo, mi imamo ovako, za najbolju vokalnu izvedbu, duet ili grupa s vokalom nominirani su... Joj, engleski. Good Morning Musical, Putokazi. Zatim... Rušila sam mostove od sna, Dino Dvornik i Josipa Lisac. Nije još dva. Tek je 12 sati i ti. Sada vidimo. A Porina dobiva E.T. Hvala vam lijepo. Ovu sam rečenicu spremila ako dobijemo Porin za hit godine, ali sad ću je reći jer nikad se ne zna. Hvala našoj publici koja je pjesmu Tek je 12 sati učinila hitom i hvala našim kolegama koji su to znali prepoznati i dodijelili nam Porin za najbolju vokalnu izvedbu grupa ili dueta. Zahvaljujemo se svima vama ovdje i drago nam je što smo dobili Porin i drago nam je što su nam ovi ljudi predali to. Hvala lijepa.